Moji dragi gledatelji, u današnjoj emisiji ću vam preporučiti još jedan od iznenađujućih prirodnih lijekova za koji veliki broj vas nije čuo, a može značajno poboljšati zdravlje vašeg srca i krvnih žila. Svi itekako dobro znate, srčani udar, moždani udar, bolesti srca su najveće ubojice modernog načina života i onda nam izuzetno veliku ulogu će igrati ovaj prirodni lijek. Koji je prirodni lijek, koje su preporučene dnevne doze i uz čega uzimati ovaj prirodni lijek, sve u današnjoj emisiji. Možemo reći, bolesti srca i krvnih žila su najveće opasnosti modernog čovjeka. U najvećem broju slučajeva se jako loše liječite, pijete velike količine lijekova koji izazivaju veliki broj nuspojava. Posebno se ovo odnosi na pijenje lijekova za visoki krvni tlak. Najčešće nuspojave su povećani šećer u krvi, kratkotrajni gubitak pamćenja, smanjena razina koenzima Q10 u tijelu, bolovi u mišićima, bolesna jetra, smanjena razina testosterona, probavne poteškoće i puno toga. To ono kad radimo, kad enormno pijemo lijekove, a svaki lijek ima nuspojava i u super loš način života, nažalost, svjedoci smo da najveći broj osoba umire od srčanog i moždanog udara. A ovo su glavni uzroci. Ono što vam može izvanredno pomoći biti će jedan prirodni lijek koji se naziva ekstrakt riže crvenog kvasca. Ponekad se skraćeno naziva R ili RIR. Riža crvenog kvasca nastaje fermentacijom vrste kvasca koja se naziva Moschus purpureus, nakon što se riža kombinira sa fermentirajućim kvascem. Dobivena riža crvenog kvasca svjetlo je crvenkasto ljubičaste boje, a stoljećima se koristi u tradicionalnoj kineskoj medicini za rješavanje probave i cirkulacije krvi. I to ono što veliki broj osoba u zemljama Dalekoga istoka koristi tisućama godina unatrag, to je taj ekstrakt riže crvenog kvasca. I vodite računa da je on nevjerojatan prirodni lijek koji čisti vaše krvne žile. Uopće sprečava nastanak visoke koncentracije lošeg kolesterola, onih glavnih razloga zašto vi dobivate naravno krvne ugruške. Prirodno kontrolira visoki krvni tlak, generalno daje izvanrednu mogućnost povećavanja zdravlja našeg srca i krvnih žila. Ono što možemo reći, to zahvaljuje prije svega jednoj prirodnoj kemikaliji koja se naziva monokolini, koji zapravo blokiraju proizvodnju lošeg kolesterola. Ono što možemo danas reći, posebno su dobri za smanjivanje umora u mišićima i jedan od onih razloga zašto osobe konzumiraju ekstrakt riže crvenog kvasca biti će apsolutno regulacija pretilosti. Zapravo podržavate zdravlje funkcije vaših bubrega, a jedan od onih nevjerojatnih razloga zašto isto može pomoći ekstrakt riže crvenog kvasca biti će sprečavanje nastanka osteoporoze. U velikom broju slučajeva imate visoki krvni tlak, desetljećima i slično, i onda pređete 50, 60, 70 godina, vi u sve ovo, posljedica naravno nuspojava, dobivate bolesne zglobove, dobivate probleme sa osteoporozom. Evo još jako bitno, specijalno za žene nakon 50. 60. godine života. Konzumirajući ekstrakt riže crvenog kvasca, štitite srce i krvne žile, liječite bolesne zglobove i sprečavate osteoporozu. Sve u jednom prirodnom lijeku. Vodite isto tako reći, prirodno liječi metabolički sindrom. A metabolički sindrom je skupina stanja koje povećavaju rizik od drugih kroničnih stanja, kao što su bolesti srca, moždani udar i dijabetes. Ono što možemo reći, apsolutno djeluje protuupalno, te prirodno pojačava imunitet našega tijela. Izvanredan je prirodan način čak sprečavanja nastanka dijabetesa. Ekstrakt riže crvenog kvasca sprečava nastanak dijabetesa i ima snažna antikancerogena svojstva. Međutim, za današnju emisiju mi je najbitnija informacija da je ovo još jedan od onih prirodnih lijekova za kojih mi sigurno znamo da prirodno i bez jedne nuspojave sprečava nastanak krvnih ugrušaka, visokog krvnog tlaka, bolesti srca i krvnih žila. Na što morate apsolutno voditi računa. Preporučene dnevne doze su od 2 do 2,4 grama dnevno. I također ga je najbolje uzimati sa koenzimom Q10.
a njega opet trebate uzimati od 60 do 120 mg dnevno. Specijalno kako bi se spriječio nedostatak nečega što se naziva koenzim Q10. Koenzim Q10 je jedna specijalna vrsta antioksidansa koju mi imamo u našem tijelu i koji ima nevjerojatno bitnu ulogu u zaštiti našeg zdravlja, tako zdravlja srca i krvnih žila. Međutim, mi koenzima Q10 imamo sve manje i manje kako smo stariji, a onda još kako uzimamo lijekove, loš način života, loša prehrana, stres, nama on rapidno smanjuje razinu koenzima Q10. I ono što bi mi napravili ako mislimo zdravo živjeti, kupimo preparate na bazi ekstrakta od zapravo riže crvenog kvasca i onda ga možemo kombinirati sa koenzimom Q10. I ovo je izvanredan prirodan način zaštite srca i krvnih žila. Vi naravno ne smijete konzumirati ukoliko već pijete lijekove za srce. Jeste mi shvatili, moji dragi gledatelji? To sam puno puta pričao na mome kanalu. Imate mogućnost živjeti zdravo, uzimati prirodne lijekove ili uzimate ove lijekove možda koji sada uzimate. I realno, za veliki broj osoba vama trebaju pravilni stručni savjeti od medicinskih, dakle stručnjaka specijalno za prirodno liječenje, ili vi ukoliko se liječite putem zdravstvenih ustanova, onda vaši liječnici vama prepisuju načine liječenja koje vi trebate raditi. Sami sebi birajte, rekao sam, bitno je napomenuti, ne možete istovremeno uzimati lijekove standardnog tipa za srce i krvne žile i uzimati prirodne ove lijekove. Ili jedno ili drugo. Naučite se prakticirati najzdraviji režim prehrane na svijetu koji se naziva isprekidani post, jer je nevjerojatan način podržavanja vašeg zdravlja. Uz redovito prakticiranje isprekidanog posta, uzimanje ekstrakta riže, zapravo crvenog kvasca i još recimo koenzim Q10, sretni dani, kao što bi rekli moji dragi gledatelji. Ako imate kakav prirodni lijek koji je pomogao svima vama u liječenju ovakvih teških bolesti i oboljenja, pišite, komentirajte dolje ispod video zapisa. Ovakve vrste informacija mogu pomoći velikom broju osoba diljem svijeta, a veliku ulogu igrate u svemu ovome vi, moji dragi gledatelji. Ukoliko još želite pomoći, podijelite ovaj video zapis sa vama prijateljima, poznanicima ili recimo putem društvenih mreža. Inače možda sa ovom video zapisi pomoći 1.000 ili 10.000 osoba koji će se možda prirodno i sigurno spriječiti ove najgore bolesti i oboljenja. Mislim da veliki broj nas je to kako to želi. I prije nego nastavimo sa emisijom, želim vam reći, ukoliko želite da vas ja osobno liječim sa mojim posebnim programima prirodnih lijekova i nutricionizma u kombinaciji sa najmodernijim metodama fizikalne terapije i rehabilitacije, nazovite Mario Lab Centar Zagreb iz Hrvatske na kontakt telefon +385 98 9179 200 ili direktno se naručite putem nove web stranice mariolab.hr. Liječenje u ordinaciji ili telefonske konzultacije se rade na hrvatskom i engleskom jeziku. I saznajte kako u zadnjih 25 godina sam izliječio tisuće i tisuće pacijenata iz cijeloga svijeta na izvanredno prirodan i siguran način.